Štovane dame i gospodo, dragi prijatelji pisane riječi književnosti, osobito književnosti u prijevodu. Evo kako u ovim vremenima ništa ne ide lako, ali je ipak važno ustrajati i evo i naše Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske također je s nama, Društvo hrvatskih književnih prevodilaca bilo je uporno u želji da se ostvari ovaj naš današnji poludnevni skup. I odmah ću vam na početku reći što sam naučio od Nietzschea, koji na jednom mjestu, u jednom svom tekstu kaže prešućene istine truju, to znači treba govoriti istinu. Pa moja istina kao moderatora je da o Isi Velikanoviću, našem prvom profesionalnom književnom prevodiocu, kojemu ove godine obilježavamo 80. obljetnicu smrti i na taj način barem malo nadoknađujemo nepravdu što već lani nismo uspjeli obilježiti 150. obljetnicu rođenja. Dakle, o tom Isi ja, jer rekao sam istina se treba govoriti, ja baš ne mogu reći da mnogo znam. Ali upravo to što ne znam mnogo me silno motiviralo da se osvrnem oko sebe i da potražim kolegice i kolege koji znaju više, pa ćemo onda svi skupa nešto danas, itekako, ne nešto, nego mnogo naučiti. A i činjenica da nas je ovdje malo, nije tako nešto što će nas obeshrabriti, jer mnogi će ovu snimku poslije moći i slušati. Pa onda, da ne gubimo vrijeme, dakle, kolegica Lea Kovač, kolega Andy Jelčić i kolegica Ivana Lončar, mnogo toga će vam reći, a ja sam mislio kako bi bilo zgodno da vas u svijet Isinoga prevodilačkog rada uvedem nečim što je meni blisko. Naime, stjecajem okolnosti, našli smo se na istom tragu, ali da ja uopće nisam imao pojma, iskreno rečeno, da je recimo ovu Heineovu pjesmu koju ću vam sad pročitati, već odavno prepjevao Iso Velikanović. Ja sam je prepjevao 98. godine kad sam čitav ciklus pjesama Dichterliebe, dakle pjesnikova ljubav Roberta Schumana na stihove Heinricha Heinea iz lirskog intermeca. To je ciklus iz njegove knjige pjesama Buch der Lieder. I evo, pročitat ću vam ovu kratku pjesmu u prepjevu Ise Velikanovića. To je inače broj 7 iz lirskog intermeca. U Ljiljan ja ću bijeli uronit srce svoje, da Ljiljan dahom svojim o dragoj mojoj poje. Nek pjesma dršće mala, ko cijelov živi njen, što negda mi ga dala u sladak blažen tren. Evo, taj sladak blažen tren na jedan drugi način sada će se evo i nama dogoditi time što ćemo čuti najprije što nam o Isi Velikanoviću, koji je onako najsažetije rečeno u svom velikom opusu, koji je prije svega najvećim dijelom prevodilački, tu je, dakle, piše u enciklopediji oko 300 prevedenih naslova. I to piše isto tako sa engleskoga, njemačkog, francuskog, španjolskog, francuskog jezika. I sad moram reći da ne znam, nije mi uspjelo to provjeriti, ovi prijevodi s poljskoga i sa češkog jezika, jesu li to stvarno prijevodi s tih jezika, što je tu bilo, ne znam o tome, možda ćemo s vremenom i nešto i o tome više naučiti, ali u svakom slučaju ja bih sada zamolio našu kolegicu Leu Kovač, koju mislim da, iako je mlada, ali prevodilački već ima puno toga iza sebe,
Ne treba mi sad tu posebno predstavljati. Ona radi na dva važna kolosijeka, a to su romanistički francuski i njezin mađarski. Divno je to kad netko ima tako dva materinska jezika, mađarski i hrvatski. I kad pomislimo tih 800 godina supostojanja pod istim državnim krovom i tako dalje, i sad evo imamo osobu koja nam na najbolji način dočarava tu književnost. Jučer su bila neka događanja tamo u Mađarskom institutu, nešto lijepo za prevodila što se dogodilo, možda u jednoj rečenici nam i o tome nešto Lea kaže. Draga Lea, predajem ti riječ. Hvala Seade, hvala svima, odnosno dobrodošli svi na ovo izlaganje, odnosno na ovu tribinu posvećenu Isi Velikanoviću. Možda sam malo previsoka. Par riječi da kažem o ovome što je Sead već spomenuo, a to je jučerašnje obilježavanje Međunarodnog dana prevodilaca u Mađarskom kulturnom institutu, koje je zapravo za temu imalo predstaviti hungarološku radionicu književnog prevođenja. Dakle, književno prevođenje u kontekstu poučavanja mađarskog jezika na Filozofskom fakultetu u Zagrebu i naravno tijekom kojega studenti uče jezik, odnosno učeći književno prevođenje uče i upoznaju se sa jezikom, književnošću i kulturom. A apropo 800 godina zajedničke povijesti i kulture, sve bih pozvala doista na jednu divnu izložbu u Klovićevim dvorima koja je nedavno otvorena i koja je posvećena i prikazuje upravo najvažnije artefakte tog suživota, dakle zajedničke 800-godišnje povijesti. Mislim da je izložba otvorena 2 mjeseca, tako da preporučam svakome. A što se tiče Ise Velikanovića, nisam ni ja znala mnogo o njemu, a niti kolegica Ivana. Dakle, neznanje i odnosno da priznamo da nešto ne znamo je najbolji put da krenemo na put k saznavanju i znanju. Mnogo toga sam o njemu saznala, samo istražujući, dakle, samo francuske prijevode, odnosno njegove prijevode sa francuskog jezika. Prevodio je, kažu, sa mnogih jezika, kao što je Sead već spomenuo, ponajviše s ruskog, zatim sa francuskog, pa onda sa španjolskog, engleskog i drugih slavenskih jezika, zapravo brojnih slavenskih jezika, i pitanje je isto tako i tema za buduće promišljanje i istraživanje, kako je prevodio sa svih tih slavenskih jezika i koliko je on dobro znao te jezike. Istraživanje koje bi vrijedilo učiniti, provesti, samo zato što mnogo toga još o njemu ne znamo i mnogo toga nije sačuvano. A sada bih, dakle, vama predstavila prvo što sam saznala o Isi Velikanoviću i zatim prešla na njegove prijevode sa francuskog jezika. I nadam se da je ovo to. Nije. Evo samo da vidimo izlaganje. Tako je. Dakle, moje se izlaganje zove, odnosno naslov koji mi je bio problem pronaći, je naš najbolji i najsavjesniji prevodilac, dvotočka bilješke za portret. Zašto naš najbolji i najsavjesniji prevodilac? Što znamo o njemu? Znamo to. Znamo da je ugledni, znamo da je istaknuti, znamo da je plodan prevodilac, zapravo prvi profesionalni prevodilac koji je živio od svog pera, i s obzirom na to da je Srijemac, evo našla sam i neke sličnosti, nekoliko sličnosti između naših života. Znam i to bez istraživanja da je Ministarstvo kulture Republike Hrvatske 2005. godine ustanovilo nagradu Iso Velikanović za najbolja ostvarenja na području književnog prevodilaštva svake godine. Dakle, dodjeljuje se nagrada za životno djelo i godišnja nagrada za najbolji prijevod. Isto tako znam da je Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata ustanovio prije 5 godina, dakle 2015. trijenalnu nagradu za najbolju knjigu proze, zato što bi tako željeli poboljšati, odnosno pospješiti kulturu Hrvata u Vojvodini. No što su o njemu rekli suvremenici? Dakle, što se o njemu pisalo, kako je on
doživljavan u svome vremenu i prostoru. Kažu, Nova riječ, časopis iz 1939. godine. Naš poznati književnik i javni radnik, gospodin Iso Velikanović, 30. marta ove godine, navršio je 70. godišnjicu svoga života. Samo da još kažem, dakle, rođen je 1869. i 1940. je preminuo. Nastavlja se članak. Još danas, u svojoj 70. godini, on radi bez ikakvih znakova umora. Prevodi dijela s najrazličitijih europskih jezika. Od latinskog do engleskog, piše originalna dijela od pjesama do humorističkih romana i brine brigu oko njihova izdavanja, kako je to već suđeno svim skromnim i vrijednim pregaocima u ovoj žalosnoj zemlji. Svuda oko njega knjige. Svuda samo knjige, knjige. I među njima jedan dobro uščuvani starac bijele brade i bistra, gotovo mladenačka pogleda koji ne miruje ni jednog časa. Nametnula nam se sama od sebe usporedba, u buri vremena ostao je uspravan i čvrst hrast. To je bilo godinu dana, dakle, prije njegove smrti. Taj isti članak završava rečenicama: nadamo se da će još mnogo godina poživjeti i još mnogo toga prevesti i napisati. Članak iz 1932. godine, časopis za hrvatsku kulturu pod naslovom 15 dana, u jednom broju predstavlja prevođenje. Predstavlja prevodioce, to je izuzetno zanimljiv broj tog časopisa bio, gdje sam čak našla i umjetnost prevađanja, dakle, jedan pravila kako se to treba književno prevoditi, odnosno prijedlog za osnutak društva prevodilaca. Morala sam tu zastati, zato što kaže gospodin Babić, koji je autor ideje, da imamo toliko neodabranih i suvišnih prijevoda iz raznih svjetskih književnosti i toliko rođenih i nevještih prevodilaca ima više uzroka. Prije svega, mi nemamo društva prevodilaca jer kod svih velikih naroda postoje društva prevodilaca. Potreba da se prevodioci osnuju i udruže, dakle, potječe iz, ako ne od prije, iz 32. godine. Međutim, kako u taj broj i Iso Velikanović svojim opsegom i svojom važnošću u tom vremenu nije stao, jer nije bilo za njega mjesta, u idućem broju 15 dana donosi velik članak o njemu, i to na dvije velike stranice. I u tom broju čitamo riječi Nikole Andrića, književnog povjesničara, prevoditelja, filologa i zapravo kulturnog radnika, s kojim je Iso Velikanović izradio Šta je šta, stvarni rječnik, sa slikama. Kaže on: prevodilaca imamo svakovrsnih, ovakvih, onakvih, ali zato imamo i izvrsnih prevodilaca koji dobro poznaju svoj jezik i jezik originala, ali često imaju svoje naročite stilističke manije. Ili sve prevode u imperfektu, kako se nigdje ne govori, ili ne priznaju relativnog veznika koji, nego ga uvijek zamjenjuju nesretnim nadomjestkom što, koji treba da se uzima samo u izuzetnim prigodama. Neki se mjesto prošlih vremena redovno služe prezentom gdje mu nije mjesto, a sasvim zanemaruju aorist koji tako krasno osvježava dijaloge. Najveću muku mučim u spašavanju infinitiva koji, i kod najvrsnijih prevodilaca, ustupa mjesto bugarskome razrješavanju sa da. Ipak držim najboljim i najsavjesnim našim prevodiocem, gotovo i svih kulturnih jezika uspličnik, gospodina Isu Velikanovića. Kada je 1940. preminuo Iso Velikanović, Ivan Goran Kovačić je organizirao druge hrvatske pjesnike, pisce, da kažu da napišu nešto o njemu. Ivan Goran Kovačić to donosi u svom eseju Don Kihot hrvatske knjige, koji je i objavio u zbiru eseja Eseji i ogledi. Kaže on: golemo znanje, veliko iskustvo, bogata inspiracija, to su osnovni uvjeti koji se nameću svakome majstoru prevodiocu. Možda samo sretne okolnosti
velika energija i poseban dar, mogu malome narodu bez velikih tradicija stvoriti dvije ili tri takve ličnosti. Hrvati su u Isi Velikanoviću dobili jednu od njih. No prijeđimo sada, dakle, sa slike o Isi Velikanoviću iz njegova razdoblja, malo biografskih podataka. Rođen u Šidu, išao je u školu u Vinkovcima, filozofiju i medicinu studirao u Beču. Zapravo se 1914. seli iz Srijema u Zagreb, gdje će živjeti do smrti sa malim kratkim zaobilaskom, odnosno boravkom u Samoboru. Radio je u Srijemskoj Mitrovici i Srijemskim Karlovcima, a neko vrijeme je bio i politički aktivan, naime bio jedan od osnivača Hrvatske napredne stranke. Aktivno je sudjelovao u radu Društva hrvatskih književnika i Matici Hrvatskoj, gdje je bio tajnik od 1918. do 1922. Pisao je pod svojim imenom i pseudonimom Nikola Voskresenski, navodno. Napisao je humorističke spjevove, Otmica, Knez od Ludije, komediju Tulumoviću Dekčer, dakle, da ne nabrajam sve naslove, kao njega kao pisca, jer naime on je i pisac, i prevoditelj, i humorist, i pjesnik, i novinar. I pisao je i poeziju za djecu. Slavonsko-srijemska tematika mu se provlači kroz prozu, a poznate su njegove srijemske priče, dakle, i taj humorističan nazor prema svijetu koji, vjerujem, se pretočio i u njegove prijevode, a vjerojatno i u odabir onoga što će prevoditi i u stil njegova prevođenja, budući humoristom i piscem. Dakle, kažu ovako, to njegovi suvremenici, no što Iso kaže o sebi? Govori da je prvo djelo bilo pjesma Sanjarije, koje je još u Studentskom listu objavio u Beču. Kaže, pjesama imam na stotine, većinom humorističkih i satiričkih. Želim ih izdati bar nekoje. Ima i nekoliko romana i to je sa istim željama. Kaže, šta će biti, vidjet ćemo. Dakle, mi govorimo o osobi koja ima iza sebe već bogato iskustvo i bogat opus i još planira izdavati, pisati i prevoditi. Pripovijesti, feljtoni, kaže, ima ih i premnogo, komedija, a kad je izdavao humoristički list Knut, jel, od 1904. do 6. Zašto? Na pitanje zašto samo dvije godine to izdavao, kaže, mogu mirne duše reći da je list bio po sadržaju dobar, samo nisam imao pravoga karikaturista. Isto tako je osnovao i Hrvatsku seljačku zadrugu, bio je, dakle, politički aktivan. A o prevođenju kaže, prevodio sam mnogo, zacijelo sam preveo oko 300 knjiga. Neke po svojoj volji, a još više po tuđoj. Volim klasike, ruske i druge, volim Cervantesa, volim Molijera i tako nabraja. Životopise nadasve volim dječju književnost, ali ne volim jednodnevne mušice, socijalne romane, filmsku literaturu. Više volim, živjeti u nerealnom starom svijetu nego u ovom današnjem nadri svijetu, gdje između mode i ludovanja, između najsuprotnijih krajnosti gine duša, gine živi čovjek. No krenimo sada na njegove prijevode s francuskog. Ako uspijem. Dakle, Iso Velikanović, prva i druga fotografija su jedine fotografije koje sam na internetu našla kao dostupne. I samo sam pomislila kako je dobro kad imaš dobru portretnu sliku. Germinal. Germinal je prvi naslov koji sam našla u njegovom prijevodu u katalogu knjižnice grada Zagreba. Međutim, kao godinu je označen upitnik, 1900 upitnik. I onda sam se upitala zašto se ne može odrediti ta godina. I ostavila sam dalje jer htjela sam ne predstaviti ovo kao prvi njegov prijevod sa francuskog jezika. I onda sam išla malo gledati kakav je to bio prijevod i našla sam da je i Tin Ujević prevodio Germinal, isto kao i mnogi drugi. Međutim, iz nekog razloga, Germinal u prijevodu Ise Velikanovića izišao je 2013. godine,
a u prijevodu Tina Ujevića više od 10 puta, sigurno u još 10 izdanja. Dakle, zašto je prijevod Tina Ujevića preživio, a njegov nije? Kada gledamo ovako na prvi pogled, već prva rečenica pročitam, dakle, Iso Velikanović, pustom ravnicom, po noći bez zvijezda, mračnoj i gustoj kao tinta, koraca čovjek sam samca cestom izmašena u Monsu, udarajući 10 kilometara sve pravcem preko repišta. Rečenica koja u prijevodu Tina Ujevića glasi: na goloj ravnici, u noći bez zvijezda, koja je bila tako tamna i tako gusta kao crnilo, jedan čovjek išao je sam glavnom cestom iz Maršena u Monsu, 10 kilometara pločnika udarajući sasvim ravno preko polja šećerne repe. Već na prvi pogled ili čim vidimo tu rečenicu, percipiramo je, vidimo da je i čujemo da, da dulje traje. Kad pogledamo francusku rečenicu, iz nekog razloga ipak je istin prijevod vjerniji po meni, ekonomičnije, sintetičkije i zapravo je po meni vjerniji. No zašto je preživio Ujevićev prijevod više? Kad sam malo dublje pogledala kako se tretiraju imena, Iso je odlučio u tom svom prijevodu Germinala lokalizirati ljude, odnosno likove, i onda Etienne postaje Stjepan, Catherine postaje Katarina, žene, dakle, ima francusko ime od Milja za Ivana, za žena postaje Ivica. I onda se čovjek malo zbuni kad se lokaliziraju imena. Tin Ujević to ne čini. On preuzima Etienne i francuska imena. Dakle, onda bih rekla u redu, dakle, Ujevićev prijevod je bio bolji pa je preživio. Međutim, kad pogledamo tako, usporedimo malo stilski, ipak mi se istin više sviđa. Kada odemo na kraj ove knjige, čitamo jednu napomenu, a to je: ovaj prijevod Germinala preštampan je iz nekadašnjega Pokreta, pod navodnicima. Prva je polovica pretisak iz lista, te su tako u tom dijelu nastale mnoge štamparske pogreške koje je Velikanović kasnije ispravio. Taj Pokret je list, glasilo Hrvatske napredne stranke, koji je pod tim naslovom izlazio od 1904. do 10. Dakle, od osnutka do 10. godine, a od 1910. do 15. je bio pod naslovom Hrvatski pokret. Ako je ta prva rečenica i ako je taj roman, dakle, sa lokaliziranim imenima, izašao u Pokretu, onda je zasigurno izašao prije 1910. godine. To znači da je, da možemo otprilike identificirati vrijeme nastanka tog prijevoda. Međutim, Iso Velikanović, prijevod Germinala, je dostupan i na lektirama online, e-lektire. I kada to pročitamo, onda vidimo da su, da je nečijom odlukom da su svi ti lokalizirani Francuzi ponovno postali Francuzi. Pa nije više Stjepan, nego Etienne i tako dalje. Sve ostalo je isto, samo su prebacili ta imena. To je bila neka kasnija odluka, vjerojatno ne, zasigurno ne Isina. Germinal Iso Velikanović nigdje ne spominje. Niti Zolu spominje kao od jednog od francuskih autora koje je prevodio, spominje Balzaka, Mopasana, ali njega nikad ne zašto. Pitam se, je li to jedan od prvih njegovih francuskih prijevoda u kojima je možda poslije smatrao da nije baš lijepo se dičiti takvim prijevodom. Možda. Ne znamo zašto. Dakle, to je jedini zapravo i prijevod francuskog pisca Emila Zole. Idemo dalje. Dakle, Kapetanove pustolovine, Jean Mouton, je jedna od ilustriranih knjiga koje je on isto tako prevodio. To su najčešće pustolovni romani. Zato sam rekla da možda postoji neka veza između njega, humoriste, sa odabirom onih romana koji zapravo vežu neke vedre teme, pustolovina, SF, bilo što, humor i tako dalje. I sad prikazujem, dakle, kao što vidimo na ovom slajdu, to su ozbiljne ilustracije. Ilustrator nije spomenut uopće.
na knjigama. Ni na jednoj knjizi, samo preveo Iso Velikanović, to je lijepo. Ako je godina navedena, to je još ljepše, ali ilustracije uopće nisu spomenute, odnosno tko ih je ilustrirao. Isto tako na tragu te neke vedrine duha imamo i Pet nedjelja u balonu, Žila Verna iz 1915. godine. Dakle, 1915. godina je prva godina od koje, barem katalog, a i katalog NSK, prati Isine prijevode sa francuskog jezika. Pet nedjelja u balonu, istraživanja dvojice Engleza po Africi s originalnim francuskim ilustracijama. Iz nekog razloga u prvom poglavlju Iso odlučuje, kada govori o doktoru Samuelu Fergusonu, staviti pored izgovor, fonetski izgovor, a to je Ferguson. Iz nekog razloga. Toga u originalu nema. Dakle, tu vidimo razne pristupe i razne metode kojima Iso zapravo pristupa svojim prijevodima, svom stvaralaštvu nekad smatra da to treba, a nekad smatra da ne treba. Čak kod nekih stvari vidjet ćemo nešto što bismo mi naznačili, on ne naznačuje. Zatim slijedi Mala kraljica, roman iz Parijskog svijeta. Također jedan roman, ali više tog vedrog duha, René Mezerois, to je zapravo Toussaint. A od 1916. godine počinje prevoditi, dakle, izlazi njegov prvi prijevod Balzaka. I to ni manje ni više nego Vesele priče, pardon, malo samo se moram vratiti. Dakle, Balzak je 16. izdao, odnosno u Isinom prijevodu je izišla Žena od 30 godina, roman iz početka prošlog vijeka. Isto tako i Ujak Benjamin, društveni roman 17. godine Claude Tillyea i Poludjevice, roman Marcela Prevoa. To su romani kojih sliku, nažalost, evo nisam zapravo željela staviti, jer je to jedan primjerak knjige koja se gotovo raspada u zaštićenom fondu. Međutim, ono što, dakle, dolazimo do nečega vrlo zanimljivog, to je 1918. godina, Balzakove vesele ili vragometne priče. To su vesele priče skupio po opatijama u Tureni i izdao plemeniti gospodin Balzak za užitak sladokuscima i nikomu drugomu. Preveo s francuskoga i izdao Iso Velikanović. Vesele priče izlaze 18. godine i one su jednako tako, dakle, u francuskom izvorniku ilustrirane. Ono što je zanimljivo je da je Balzak ovdje učinio jedan iskorak u svojoj poetici, dakle, dok je komedija Humaine, odnosno ljudska komedija, vrlo ozbiljan, dakle, suvremeni jezik, dotle Balzak odlučuje u veselim pričama dekameronsku temu obrađivati rableovskim jezikom, a to je starofrancuskim ili starinskim francuskim jezikom. Zanimalo me kako je to Isi uspjelo, odnosno je li učinio neki odmak ili pomak u tome. Vesele priče iz 18. godine, dakle, donose i jedan kratki uvod Ise Velikanovića o tome što je ta knjiga, to je zapravo zbirka priča, koja kaže napisane su starinskim francuskim jezikom, stilom, dikcijom i pravopisom. Trebali su da budu francuski dekameron, ali ih je Balzac dokončao samo 30. Naime, originalni naslov je Cent contes drôlatiques, dakle 100 nekakvih priča. A kakve su to priče? Dvolatik, znači golicave, škakljive, vragolaste priče, koje prvo izlaze, prvih 10 izlazi pod naslovom Vesele priče, a poslije će ih 31. 35. otprilike izdati drugih 10, ali zapravo ne slijedeći redoslijed Balzakov, vragometne priče. Sa malo drugčijim pravopisom, i to je isto zanimljivo pogledati zašto je taj pravopis drugčiji od veselih priča i zašto se razlikuje. Vragometne priče za užitak sladokuscima također je ilustrirana knjiga. Ilustracije su zapravo autora, umjetnika Gustava Dorea.
dakle, ozbiljne ilustracije. Ovo je samo ilustracija da vidimo kakav je to francuski jezik. Ako pogledamo, vidimo već grafiju. Današnje pitanje bi bilo, bismo li mi ovaj starofrancuski jezik sa takvom grafijom išli prevoditi na suvremeni hrvatski bez ikakve grafije? Bismo li mi jezično malo neki starinski stil nabacili a la Šenoa, ili bismo išli u grafiju prošlosti, a grafija Isine prošlosti, i to nedavne prošlosti, je bila grafija malo pomiješana s mađarskom grafijom, gdje se piše sa CS, sa SZ, gdje se piše sa CH, bez J nego i E, i tako dalje. Dakle, pitamo se, dakle, takva intervencija je, koja je danas po meni zamisliva, tada očito nije bila zamisliva ili je bilo rečeno u duhu protumađaronstva je bilo rečeno, odnosno nije dolazilo u obzir. Vjerojatno tako. Danas bismo se već upitali. Nakon toga slijedi Maupassant, on ISO odabire novele, odnosno iste novele koje su izdane 1918. možda, ali isto tako se i nadovezuje na Maupassantovu produkciju i iste godine, dakle 18. roman Jaka kao smrt. Taj roman je doživio još tri izdanja, 55., 78. i 85. Dakle, jednako kao i Vesele, odnosno Vragometne priče, koje su u najnovijem izdanju 2008. izdane i one se mogu čitati, posuditi u knjižnici. Dakle, preporučam Vragometne priče svakome. Jaka kao smrt također. Međutim, zadnje izdanje je 85. nije baš u dobrom stanju. Evo, možemo vidjeti, ali može se posuditi isto tako. Ako pogledamo, pročitamo 3-4 prijevoda Ise Velikanovića, barem sa francuskog jezika, možemo vidjeti koliko je i vjeran stilu i možemo i pronaći možda nekakve greške, možda neke materijalne pogreške, možemo pronaći, ali kad gledamo sveukupni tekst, kako teče, imamo jedan ozbiljan roman što je Jaka kao smrt, poetičan roman, i imamo veseli, vedri roman kao što je Pet nedjelja u balonu, vidimo koliko je on zapravo hvatao taj stil i koliko je osjećao osobitosti tog stila. Isto kao i kod Vragometnih priča. Usporedite Vragometne priče, odnosno Vesele, sa bilo kojim drugim romanom u njegovom prijevodu. I vidjet ćete tu raznolikost. I krećemo na Molijera. Građanin Plemić, komedija Baletu Pečinova, izlazi 22. pretpostavljamo. A osim toga je kasnije još preveo i Škrca i Umišljenog bolesnika. Ovdje vidimo, dakle, kraj Građanina Plemića je balet. Kako je to balet? To je glazbeno-scenski nastup, to je pjevanje i ples. I Molière opisuje jedan međunarodni nastup, to su Španjolci, Poitevanci, Italijani i tako dalje, i oni svi pjevaju na svom jeziku. U izvorniku Molijerovu nema prijevoda na francuski. Dakle, francuski čitatelj Molijera mora barem preko poznavanja francuskog shvatiti o čemu je riječ. Međutim, mi, hrvatska publika, nemamo ta sredstva da bismo preko hrvatskog išta shvatili. Odnosno, ISO je ovdje odlučio, i to je jedna svjesna, dakle, odluka njegova, urednikova i tako dalje, da se ispod svakog retka, odnosno stiha, nalazi njegov prijevod. Pa onda imamo alternaciju, dakle, španjolskog, hrvatskog, španjolskog, hrvatskog, španjolskog, hrvatskog, i tako nam donosi sve, tako da možemo lijepo pratiti. Čak bih rekla da je ovo konsekutivno prevođenje u napisanom obliku. U isto vrijeme Konstablovica izlazi, Balzakova, jedna od Vragometnih priča. Zašto je Konstablovica izašla s ilustracijama? Ne znamo, ali vjerojatno je bilo potrebe i to, odnosno interesa javnosti. I vidimo da su tu lijepe ilustracije također. 23. mu izlazi Škrtac i Silom bolesnik. Meni je toliko taj naslov Silom bolesnik lijep i zapravo dražestan, da ne znam zašto smo ga promijenili u Umišljeni bolesnik. I isto tako,
na kraju, kad pogledamo malo, dakle, usporedila sam prijevod Ise Velikanovića i prijevod Višnje Makijedo vezano za prijevod kulture. Dakle, što se prenosi, što se ne prenosi. Tu su baldahini, krevet na četiri noge, je li svila kod Ise je nekakva vuna, kod Višnje je samo svila. Dakle, pa onda preračunavanje novca, odnosno deviza, što je, kako se računa što. U današnjem kritičkom izdanju, naravno, Molijerovih dijela je jasno preračunato koliko što vrijedi, ali kod Ise, kao što vidimo odmah na prvi pogled, nije se nitko baš previše trudi objašnjavati. To je tako prevedeno i to je to. Onda imamo, dakle, kod Isinog prijevoda dalje jedna tapeta, riječ je o popisu nečega što se, dakle, za dugovanje, s ljubavlju Gombovom i Maceinom. Sad Isin suvremenik će to pročitati i hoće li mu biti jasno? Ne znam baš. Dok kod Višnje Makijedo, a tako i kod Radovana Ivšića, dakle, ista je stvar da se poslije objašnjava sve. I poslije vidimo, dakle, čitamo u bilješci da je to jedna pastirska priča, jedna pastorala, veoma popularna, poznata iz, ne znam, 16. stoljeća. Isto tako, Silom bolesnik, na kraju, kako je to balet, komedija, vidimo i nastupe, dakle, pjesme i među igra. Iz zanimljivog razloga, zapravo nepoznatog meni razloga, je prva među igra, odnosno uvod Silom bolesnika, izostavljen. Samo, dakle, od tri među igra, zadnji se vidi. Dakle, tu se ima veoma mnogo materijala ako želimo pomno proučiti i uspoređivati njegove prijevode. E sad, na samom kraju Silom bolesnika ili Umišljenog bolesnika imamo i takozvani latinski, ali latinski koji je izmiješan sa francuskim elementima i onaj tko zna francuski naravno odmah će prepoznati neke riječi. Mi vidimo ovdje da u prijevodu Ise Velikanovića nije to prevedeno kao takvo, nego je preneseno, dok sam prijevod u sitnim slovima vidimo dolje. Dakle, na dnu stranice vidimo prijevod istog toga. Jednako tako sljedeći ritam, odnosno rimu, koji nije kod Molijera previše vezan, ali ima i ritma, ima rime, dakle, pridržava se tih formalnih zahtjeva. Ono što je zanimljivo da sam nedavno našla, samo da vam pročitam, dakle, isti taj intermedi, savantissimi doctores medicine professores cui hicasem blati estis i tako dalje. Ivšić je odlučio malo drukčije, dakle, ugraditi i prevesti hrvatski u ono illustrissimi doctores medicine professores cui sad tu uniti estis et ostali messiores. Pitanje je naravno što je tu opravdano, a što nije, i to je isto tako materijal za istraživanje. Zanimljivo, da, 5 minuta još. Dakle, zanimljiva stvar je jedan triptih, odnosno nije triptih, nego serija romana o jednom gospodinu lopovu. Dakle, Arsène Lupin, koji je nešto kao pandan Sherlocku Holmesu, ali on se zapravo time ne bavi, ali nekim čudom uvijek zapne u neku situaciju zločina, ubojstva ili bilo čega. Maurice Leblanc, koji od 26. 30. Negdje piše ono što je zapravo, nažalost, nemamo sve. Vjerojatno je to tu prevedeno mnogo više. Dakle, sad imamo samo dostupno 813, tri zločinstva Arsena Lupena i ispovijesti Arsena Lupena. Isto tako je ilustrirano. I SF, prevoditelj ISO, osvajači iz svemira Henrija Alorža. Sad, ovo sve što sam navjela je izašlo samo u jednom primjerku. Dakle, nije preživjelo zub vremena, odnosno nije se oduprlo, nije se nastavila ta moda. Ono što se nastavilo i ono što je još objavljeno nakon Isine smrti, dakle, nakon 40. i što možemo i prepoznati zašto je preživjelo i zašto se ponovno izdaje, su Mopasanove novele,
U tri izdanja, posebno i roman Jaka kao smrt, Germinal je preživio i Vragometne priče. Što se tiče, da se vratim samo na njegov život koji kaže i sam da, dakle, ne zna koliko je toga napisao i preveo, iz pera Ivana Gorana Kovačića čitamo: njegovu bogatu biblioteku prodaše na javnoj dražbi, rukopise baciše na smeće, pokopaše ga na banovinski trošak. Živio je u siromaštvu kao bogataš i kao bogataš umro je u siromaštvu. A kad su Isu pitali 1915. o autobiografiji, zašto on to ne napiše, što je sve preveo i popisao, kaže: za biografiju ne znam što bih naškrabao. Autobiografije su afektirane laži. I Rousseau je lagao, a otkuda čovjek Srijemac da bude iskren pred tolikim svijetom? Biografije ja nemam i ne mogu napisati jer nemam čime da se hvalim. A i što to uopće spada na stvar? Ili su stvari za čitanje ili nisu. Drugo je sve sporedna i nezanimljiva čačkarija. Eto, bilo bi nam vjerojatno lakše kad bismo imali sav popis i sve popise od onoga što on preveo, ali smatram da iz ovih primjera možemo mnogo naučiti i mi. Zapravo i poistovjetiti se s tim. Tako da bez obzira na kritike i nekritike prijevoda i ne samo na količinu i broj jezika s kojih je prevodio, mislim da ga s pravom možemo smatrati velikanom. Hvala. Evo sad, dragi prijatelji, mnogo više znamo, barem ja mogu za sebe to reći, a sad će se to naše znanje još itekako proširiti. I moram reći, žao mi je što danas nisu među nama naši kolege Tomislav Brlek i Ivana Peruško Vindakijević, jer su zbog osobnih razloga koji su itekako važni spriječeni bili danas ovdje biti s nama. Jedan dio će u svome izlaganju kolega Andy Jelčić barem malo, kako smo to rekli u navodnicima, zakrpati ovo što bi nam, o čemu bi nam govorio Tomislav Brlek. A što se tiče ovog dijela, dakle, mnogo toga što je sa ruskog prevedeno, tu ja imam svoja sjećanja na romane Tolstojeve koje sam čitao u prijevodu i Sevelikanovića, kad uopće nisam imao pojma da je to netko prevodio. Mislim, čitao sam roman, imao sam 15 godina, još uopće nisam razmišljao o tome da to netko prevodi. A intenzivni su doživljaji koji su ostali do danas. Međutim, sad sam nedavno čitao prijevod Ise Velikanovića Dostojevskog Zločin i kazna, a stjecajem okolnosti čitao sam i jedan novi prijevod na njemačkom iz pera pokojne njemačke prevoditeljice Svetlane Gajer, dakle, u kojemu se vidi kako je jako osuvremenila taj prijevod koji je u njemačkom obliku imao, dakle, nekada bio je preveden kao Schuld und Sühne, znači krivnja i kajanje, odnosno tako, vrlo dalek naslov, nekakav pseudo pietistički. Kad sam čitao ovaj Isin prijevod, isto sam imao osjećaj, ne bih rekao da je to zastario prijevod, ali da bi ga trebalo redigirati. Stoga sam itekako sad posebno znatiželjen što ćemo čuti u izlaganju moga kolege i prijatelja Endija Jelčića. Evo, to je sada naš najnoviji, jedan od naših laureata, dobio je nagradu za prevođenje publicističkog dijela, nagradu Josip Tabak, koju dodjeluje naše Društvo književnih prevodilaca. A kad bih vam trebao predstaviti Endija kao prevodioca, onda bih rekao, kad vidim ovo što on prevodi, to su sve velika dijela, to su takvi zalogaji da se ja
iskreno rečeno, ne bih uopće to usudio prevoditi, to mi je nekako preteško, već sama pomisao na to, već mi bude muka, a on ipak ustraje i to su tisuće, tisuće stranica, svaka čast, pa sad da ja tu ne gubimo vrijeme, ja te molim, Andy, preuzmi sada ti riječ i uvedi nas, dakle, u taj anglosaksonski, odnosno njemački svijet Ise Velikanovića kao prevodioca koji je bio bečki đak, pa da čujemo što ćeš nam ti danas o tome reći. Hvala. Hvala ti se, Ade. Mislim, ti si izbjegavajući ove teške uzeo Karla Krausa, to je ovakvina slikovnica, ali dobro. ja bi prije svega dvije tehničke napomene. Naime, zanimljiva mi je jedna stvar, a to je imali smo mi još jednog Isu, ne, važnoga. I on se negdje zove Izidor, a negdje se zove Isa. Što službenije, to je češći Izidor, a što je manje službeno, tu je Iso. Niko nikad nije nigdje se referirao na Josipa Tabaka kao na Jožu ili Josu. Ja to bar nisam nigdje vidio. On je svima Josip Tabak. E sad mene zanima zašto nam je Izidor Velikanović, jer mogli smo mi zapravo nagradu nazvati službeno Izidor Velikanović, odnosno Isidor, jel? Ali nekako je svima on tak blizak kao prvi susjed, pa me sad zanima kojim je on sredstvima postigao to da bude svima tako blizak. Dakle, da li su one dvije fotografije koje si nam ti pokazala ili možda nekakvim strukturiranjem teksta kojim se on nama učinio baš tako bliskim, da apsolutno nitko ne pristaje da ga zove drukčije nego ovako familijarno. To je prva tehnikalija. Druga tehnikalija je, spomenula si Lea da je on kratko vrijeme živio u Samoboru, ali to je ipak ostavilo određenog traga. Znači, ulica koja je iznad kasarne ide desno do ski servisa Frenki, a Frenki je važan jer je bio servisero Divice i Janice u njihovo najsjajnije doba, se zove ulica Ise Velikanovića. I sada je iznad te ulice Ise Velikanovića jedna velika poljana koju je u međuvremenu grad Samobor rasparcelirao. Tu ljudi su pokupovali te parcele i grade kuće. Između tih kuća biti će povučene ulice prije ili kasnije izasfaltirane. Pa sam ja rekao Kreši Beljaku da bi zapravo bilo zgodno da se bare dio tih ulica isto zove po prevodiocima. I da ako bi se oni slučajno na to odlučili u nekom trenutku, da ćemo mi kao društvo predložiti koji bi to eventualno mogli biti. Tako da evo, borimo se za prevodilački kvart. Što se tiče pristupa njemačkim prevodima Ise, za koje me Sead zamolio, dakle ja tu nisam u ništa boljem položaju, isto zapravo o tome znam malo izbrkano, pa sam morao to sve proučiti i naučiti. Ja sam tome prišao sa gadnim predrasudama. I to iz najmanje dva razloga. Prvo, iz razloga što sam došao iz djetinjstva sa jednom velikom frustracijom, jer sam se tamo mučio da naučim dva jezika pošteno, a onda bi recimo svaki drugi dan na televiziji bilo nešto što je preveo Kruno Simon. Možda se neko sjeća tog imena. On je bio pravnik po zanimanju, a prevodio je, ja mislim, s jedno 15 jezika. Vidio sam njegov potpis i pod švedskim i pod danskim i pod ne znam čime. A moja mama bi mi uvijek svaki put rekla da se tada govorilo koliko jezika govoriš, toliko ljudi vrijediš. A ja sam mislio da je to teška svinjarija, jer nisu mogli ti ljudi biti toliko sad pametniji od nas, da mi izguramo jedan ili dva, a oni 10 ili 15. I kad sam vidio kakav je dijapazon Isinih prijevoda, onda sam pomislio, evo ga, još jedan od tih. Ne? I pogotovo s obzirom da je njemački u toj hijerarhiji njemu jedno četvrti ili peti jezik, a engleski jedno šesti, onda sam očekivao kad na njemački ne iđete nespremni, onda to bude svašta. A engleski je pak između dva rata i prije toga bio velika tajna za naše prevodioce, jer mi nismo imali tu englesku tradiciju koju imamo danas, odnosno anglofonu, i onda su oni kao Bogdanović, recimo dok je prevodio Šekspira, stalno zavirivali u njemački. Znači, kod Bogdanovića se dobro vidi da je zavirivao kod Tika. I gdje je Tik malo skrenuo, tu je on skrenuo skupa s njim.
I ja sam očekivao da će Isa napraviti to isto otprilike. Znači, prišao sam s predrasudama. I to prvo Minhausenu. Evo, to je naslovna stranica tog Minhausena. Zgodno je vidjeti te originalne naslovnice, odnosno zaliste. I da vas tu puno ne držim, odmah smo zavirili u tekst. I sad sam u tekstu, odmah sam se malo uozbiljio nad tim i te predrasude su malo pale, jer sam vidio u tekstu dvije stvari. Prvo, da on taj njemački razumije 100%. Dakle, nisam našao, uspoređujući sa izvornikom, apsolutno ništa što bi na njemačkom bila sad nekakva fraza koja je otišla nekim drugim putem, ili s time da mi govorimo o vremenu dok se ništa nije moglo zguglat, nego se moglo doći tu ili u nekakvu drugu knjižnicu i mučiti se sa rječnicima i tako dalje. Komunikacija je bila sasvim nešto drugo kao danas i zapravo je čudo što je on izvukao iz toga. A druga stvar koja je fascinantna, makar mislim da je ona logičnija kod tih starijih prevoditelja nego kod današnjih, a to je taj jedan veliki problem sa svim studentima, a to je da danas nekako se puno više prevode riječi, a puno manje se prevode slike. Iso je prevodio slike. On je imao točan pojam o tome šta autor hoće i on je njemu svesrdno pomagao. Barem to tako proizlazi iz tih njemačkih i engleskih tekstova. Ja ne mogu sad govoriti u ime Rusiste o tome, ali ja se sjećam tog Dostojevskog i to mi isto tako paše u tu sliku o Isi. I dakle, nazvao bi to nekom vrstom aktivnog pristupa. On se nije dao gurati niti od jezika, niti, jer svaki autor ipak nešto ne izrazi idealno. Ali on je svako malo pomagao, on je posredovao cijelo vrijeme između autora i čitatelja i osjećao se odgovornim za to posredovanje. Nije mislio, idem ja sad istovariti nešto hermetično pred ljude, pa ko je tu, ko nije. Nego je jednostavno to napravio tako da je uvijek razmišljao o toj recepciji, razmišljao je kako će to biti shvaćeno, razmišljao šta to znači na našem terenu, kakvi su ekvivalenti i u stvari ovo davanje domaćih imena Francuzima je samo još jedan malo pojačani pokušaj da se to učini, ali to pokazuje u tom smjeru. I taj Minhausen je recimo jako zgodan i jako slikovit. Naprimjer, evo tu, ne znam koliko vi ovo vidite ili ne vidite, ja vidim i ovako izbliza slabo. Dakle, u to mi pade na pamet da turski bob raste vrlo brzo i do tolike visine da je pravo čudo. Odmah sam zasijao taj bob, pa je zaista izrastao i vriježom se zakačio mjesecu za rog. Dakle, to je svakom djetetu jasno. Ta rečenica nema niti tračka njemačkog, jer njemački je jezik koji užasno voli prevoditelja gurati. On ga gura u nekakve ružne, neprirodne konstrukcije, gura ga u relativne rečenice, gura ga u glomazne preponirane atribute i onda i baš se vidi da je prevođeno s njemačkog. Kad ne bih znao kao germanist da je ovo prevođeno s njemačkog, bilo bi mi jako teško reći da je uopće prevođeno i bilo bi mi jako teško reći s kojeg jezika. Tu zapravo ne ostane nikakvih indikacija i tu sam ja od onih inicijalnih predrasuda o Isi potpuno odustao. Dakle, on nije Kruno Simon, to je sasvim sigurno. Osim, recimo, tog klasičnog Minhausena, on je prevodio još neke stvari koje žive dan danas. Štefana Cvajga se već vrlo dugo niko nije primio. Ovo nije, ta Marija Antoaneta nije jedna od udarnih Cvajgovih stvari, ali je dosta zgodna kao ilustracija za to što Iso radi. Dakle, tu ima tekst jedne potpuno druge vrste nego što ga je imao sa Minhausenom i on se tom tekstu prilagodio. Dakle, on koliko god radi u interesu čitatelja, koliko god posreduje aktivno, on s druge strane ne sili jedno te isto. Dakle, postoje prevoditelji, čak i vrlo afirmirani prevoditelji i živi i ne više živi, čiji stil možete prepoznati u apsolutno svakome tekstu, koji ima neki svoj diskurs i bez obzira li se radi sad o fikciji ili ne fikciji, jer se radi o ovakvom ili onakvom tekstu, vi možete uvijek reći ja mislim da je to on napravio, odnosno ona. Ali kod Ise to nije tako.
on tu potpuno mijenja diskurs i recimo u odnosu na, kada biste sad stavili jedan do drugoga opet bez ikakvog znanja o tome šta to jest, ovoga Stefana Zweiga kraj Münchhausena, ne bi bilo baš lako doći na to da je to isti prevoditelj radio, čak mislim i nemoguće. Onda tu imamo znači, još jednoga Stefana Zweiga koji je opet malo drukčiji. I taj malo drukčiji Stefan Zweig je stvarno i kod Ise malo drukčiji. Sad, on je imao tu razne bitne urednike. Između ostalog je Josip Tabak se životom preklopio s njim jednim dijelom. Tako da ja ne mogu sad iz teksta zaključiti koliko su ti urednici njemu nešto sugerirali ili nisu. Međutim, je činjenica da ti tekstovi točno toliko koliko su unutar Zweigovog opusa različiti, toliko su različiti i kod Ise. I ovo je jedan jako zgodan test. Dakle, jedan od tih tekstova je preživio iz onog vremena, jedan Karl May, jedna tako gusarska avantura i tu sad vidite ovaj zalist na kojemu piše šta se s tim dogodilo. Dakle, tu je bilo ne znam, dvoje urednika, tu su bili odabrali ljudi koji su to nešto odabrali, ja sad nikad nisam sasvim razumio šta ti ljudi rade, da li su to isto neki urednici ili oni samo prstom pokažu, ali u svakom slučaju imamo tu više imena koje je na tekstu radilo. I zaista, taj tekst je najedanputa prošao kroz jedno sito. To je jedan sasvim korektan tekst. Kaže, mala sobica izgledala je baš ratnički. I sad, gledajte kako su te rečenice posjećene. Bila je puna vojnika Narodnog konventa, jedan od tih došljaka krčmara bio je samo i tako dalje, dvotočka, točka, dvotočka, točka. Ja mislim, i to je ovako, jedan korektno uređen Isin tekst. Međutim, kad ga usporedim sa Isinim autentičnim tekstovima, kao da mi je bljed nekako. Bez obzira što je to napravljeno da bi se izišlo suvremenom čitatelju u susret, da bi suvremeni čitatelj bio pošteđen svakog izraza niske frekvencije ili, ne daj Bože, Isinog neologizma, ipak je to sve skupa prosijano do nemoći, ja bih rekao. I na koncu konca uređeni Isin tekst lošije izgleda nego izvorni Isin tekst. Pogotovo ako imate malo nekakve ljubavi prema tim njegovim slobodama. Zaboravio sam reći još jednu stvar, ali nije za to kasno da se spomene ovdje. Ja Isi jako zavidim. Ne zavidim mu na tome što nema kompjuter, ali mu zavidim jako na slobodi jezičnoj koju je imao. Zavidim mu jako na tim dijapazonima kojima se očito mogao slobodno služiti. I onda vi vidite, mene su cijelo vrijeme uvjeravali kad god bi recimo se krenuo užasavati zašto je sad kukavištvo, a ne kukavičluk ili tako, kad bi nalazio ovakve stvari, to je redovito, ne sad u prijevodima. Uvijek su mi pametni ljudi iz Instituta za hrvatski jezik ili od nekog druga, i to zaista jesu vrhunski stručnjaci, vrhunski obrazovani, dali nekakve vrlo plauzibilne argumente zašto to mora biti tako, i ja bi taj korzet još malo jače pritegnuo, malo bi se stisnuo u tu prokrustovu postelju i radio na taj način dalje, i to je i danas tako. I kad ja vidim šta je Iso sve smio, šta je on sve imao na raspolaganju, kakvo je to jezično bogatstvo kojega se mi danas moramo odreći, onda nema druge nego da mu budemo zavidni. I recimo oboje, i to njegovo bogatstvo i ta njegova kameleonština prevoditeljska, kako se on mogao potpuno transformirati, jer on je prevodio u jedno vrijeme kada je modernizam bio napisan velikim slovom. Dakle, on je praktično suvremenik dadaizma, recimo, samo da vam malo ilustriram kamo on dođe. Ne, naravno da vi to znate, ali da vas podsjetim na to. Ne, dakle, suvremenik je svakakvih jezičnih eksperimenata, možda hrabrijih nego što ih danas itko više poduzima. I naravno da je on toga bio svjestan i naravno da je živio u takvom svijetu, ali djelomice je dobivao vrlo neambiciozne tekstove, starije tekstove. Kao što si ti rekla, sam je rekao, on više naginje malo, to bi bilo iz njegove perspektive 19. i 18. stoljeću.
Međutim, kad je dobio nešto sa natruhama modernizma, a taj poročni Gustl to je, on se tome prilagodio bez ikakvih problema. Znači, ovdje je nekakva vrsta struje svijesti ili, kako kaže jedan moj prijatelj, struje nesvijesti. Dakle, taj poročni Gustl razmišlja u kratkim rečenicama i sjeckanima, pažnja mu skače u kazalištu s jednog na drugu osobu, s jedne na drugu situaciju, i Iso je to sve prenio potpuno se suzdržavši od svih tih njegovih šarenih neologizama i svih tih njegovih historizama itd. nego je to jedan potpuno moderan tekst, možda čak mrvicu moderniji od Schnitzlera samog. Evo, tu ima još primjera, ja ne znam koliko vi to vidite, ja ne vidim, ja vidim samo tu, pokušajte si posvetiti 10 sekundi tome, recimo tu u sredini, gledajte gostionica kod zelenih vrata, pa nešto Beograd i tako. To može biti tekst koji je jučer netko napisao, i nema nikakvog indikacije da nije. Ali ja sam ovo sve skupa, koliko ja imam još vremena sad, recimo? Imaš barem 10 minuta. Dobro. Ja sam ovo naslovio, ovu cijelu priču, na skliskome terenu, jer skliski teren je sad. Znači, Iso se usudio malo ući i u poeziju, ako to uopće možemo nazvati poezijom u užem smislu, odnosno u pjesništvo, u metar i rimu, u te klasične stvari. Ovdje vam pokazujem za ono par ljudi koji nešto njemački znaju, ali oni koji ne znaju vidjet će nešto. Mogu vidjeti da je ovo Maksim Moritz, možda vjerujem da znate ko su, to su dva zločesta dječaka koji smišljaju različite psine takozvane, koje su onda opisane uz ilustracije i koje su danas sa našeg današnjeg aspekta nepojmljivo grube i divlje su te psine, ali onda je humor bio takav. Znači, humor negdje oko 1900. iza 1900. je bio užasno nesuptilan. I nama to danas više nije smiješno, ali očito da je u ono doba ljudima bilo smiješno i to je bilo jako popularno. Dakle, vidite da je ta cijela priča napisana, ovaj početak, na primjer, u osmercu, i da se rimuje to sve u kupletima, jel, jedno s drugim. Dakle, nije to pretežak zadatak. Nama u hrvatskom taj osmerac paše, nama ti kupleti isto tako pašu. S tim da još se tu miješa kroz Maksa i Morica trohej i jamb, nije se baš autor, Wilhelm Busch se nije oko toga odlučio čvrsto. Tako da je Iso tome mogao prići relativno slobodno, i tu je on povukao to malo na svoju stranu. Znači, ima nekih mjesta koja, ali ne zato što ih nije dobro razumio, nego zato što mu se nešto drugo činilo zgodnim, pa onda je to malo, recimo, slobodnije preveo, ali on drži metar, ja mislim da vi ovo možete vidjeti, on drži metar, on drži rime, on to slijedi dosta vjerno, iako, velim, postoje neka mjesta gdje će se nešto malo udaljiti od originala, ne? I sad imate, evo vidite tu, to su te nekakve prva vragolija, druga vragolija, to su sve ti nekakvi užasi koje su oni i tako, ali se tu prvi puta, recimo, pokazalo i nešto što bismo mogli nazvati jednom, što je barem iz današnjeg aspekta jedna mala Isina slabost. To je da kad rimuje, ne razmišlja puno o tome gdje je naglasak. Pa mu se dogodi da na trosložnoj riječi koja ima naglasak na prvom slogu i rimuje sa dvosložnom riječi koja ima naglasak na prvom slogu, i onda biste morali jako čudno izgovoriti tu trosložnu da bi stvarno imala sazvučje sa tom dvosložnom. I to se dosta često njemu događa. Dakle, evo recimo, nego joj se još i smiju, izbijaju ludoriju bi trebalo biti, a to ne možete reći niti kolok. I to se provlači kroz cijelog Maksa i Morica, i to je taj malo skliski teren koji kod Maksa i Morica može proći bez problema, jer to nije stvar takve razine ozbiljnosti,
ali će teže proći kod tu ovoga gospodina koji je prikazan sad, a to je Goethe Faust. I tu imamo, ja sam izabrao samo jedno malo mjesto s početka koje je čuveno, a to je, i bilo mi je zanimljivo kad si rekla da je studirao filozofiju i medicinu, zato što tako to počinje, tako Faust počinje zapravo. I možda ga je na prijevod Fausta, koji on nije nikad napravio cijeli, on je preveo samo prvi dio, drugi dio Fausta je koliko, 3 ili 4 put veći od prvoga, znaš ti točno koliko je veći? 3 puta. 3 puta sigurno, ali da li je 4, ne mogu biti. Ali 3 puta sigurno je veći od prvog. Dakle, on ima samo taj prvi dio Fausta. To je izašlo, ta knjiga postoji. I tu se stvarno spominje filozofija, dakle sve što je Faust proučio, proučio je to. Ne? Ono što nam je tu još bitno, ovaj redak, na njega vam skrećem pažnju, ovaj heise magister, heise doktor gar, što znači stekao sam naslov magistra, pa čak i doktorski naslov, jer vidjet ćete šta se s time onda kasnije događa u različitim prijevodima. Dakle, ovo je ISO. Jel? Kaže, mudroslovlje, to je jedna zgodna stara riječ, ne? On je... Sad sam, mudroslovlje i liječništvo, ja i pravo, i žali Bog, uskličnik, i bogoslovlje. Dakle, on je tome prišao na način vjeran originalu, ali malo grbav. Jel? I tu se u njegovom prevodu Fausta isto tako događaju nekakva metričke netočnosti, što se uvijek može u ovakvim velikim stvarima oprostiti, jer ko će to pogoditi baš svaki puta. I isto tako ima sad ovo što ga muči sada, do tada i tako dalje. Dakle, taj problem koji ima, ima ga uvijek. Ne? Međutim, je sve to točno. Magistrom ja se zovem, doktorom što više, to je vjerojatno malo predugačak stih za ono što bi trebao biti, da se to i nekako drukčije reći. Uglavnom, gledajući, ja bih rekao, ako hoćemo biti filološki pošteni, taj njegov Faust nije loš, ali nije nužno onakav kakav bi mi kao narod koji puno prevodi htjeli imati. Mi bi rado imali malo boljega Fausta. I zbilja bilo je ljudi koji su se trudili da nam ga daju, a to su bili Tito Stroci i poslije njega Ante Stamač relativno nedavno. Taj Strocijev prijevod koji nekako najviše vodi računa o metrici je... Danas tih 10-15 ljudi koje možete naći u Zagrebu, koji još to znaju citirati na pamet, svi citiraju Strocija. Taj se nekako najbolje uhvatio, to je ovaj. Znači, proučavao sam mudroslovlje i liječništvo, pa još i pravo. K tom, nažalost, i bogoslovlje, on je riješio to. Dakle, nije ga onako prekinuo kao Isus sa uskličnikom, tom nekakvom golemom cezurom usred stiha, nego je to sve ide malo tekućije i to je očito našem čitatelju sjelo bolje. A ovo je prijevod istog mjesta od Ante Stamača, gdje ja ne mogu sebi do danas zapravo rastumačiti šta se tu dogodilo, jer ne mogu vjerovati da je sad on baš odmah na početku to heise magister, odnosno imam taj naslov, njemu je tu gorljiv magister. Da li je to zbog sličnosti sa tom njemačkom riječju da je nešto vruće i tako dalje, nemam pojma, ali tako to tu izgleda. I svojedobno kad je to izašlo, sam se ja to nešto s time bavio i rekao bih da taj, on je naravno ima i drugi dio preveden i tako dalje, da je to jedan tip prijevoda koji je odličan za sveučilište, jer je on krcat različitih fusnota kojih kod Ise uopće nema, kod Ise šta je. Ovdje je sve, svakakva su objašnjenja unutra, vrlo je temeljit, vrlo je studiozan, ali na toj nekakvoj gotovo nesvjesnoj razini šta mi tu pada na pamet kak da to riješim, tu još uvijek nismo uspjeli Strocija nadmašiti niti sa starije aspekta, niti sa novijeg. Toliko, i sad ovo jedno samo malo krpanje, to će zbilja biti jedno majušno krpanje, zanimalo me, znači to je trebao o tome govoriti kolega Brlek, ali sam ja zavirio u samo 2 engleska prijevoda, jedan su Gulliverova putovanja i
opet sa tom idejom da li ga engleski gura, da li on engleski prevodi drukčije nego što prevodi njemački. Opet nisam našao nikakvih stvari kojih danas, hvala Bogu, imamo u hrvatskom sve više i više. Imamo totalnih grozota, totalnih kalkova takozvanih, tu nema niti jedan takav kalk i njemu je taj Gulliver izvrsno sjeo, jer je njemu Swiftova ideja jasna kao dan, a to je ja imam određenu veličinu, pa šta će, koje će biti posljedice susreta sa većima i koje će biti posljedice susreta sa manjima. On je to, ja mislim, bio kadar i napisati, da je znao samo tu pretpostavku, on bi napisao Gullivera sam. I to se točno iz tog teksta osjeća, taj tekst funkcionira odlično i mislim da je to jedan od tekstova koji može dan danas, pa čak i bez ikakve redakture, ja ne znam da je to iko poslije njega prevodio. Jer jednostavno nije bilo potrebno, jer je to dovoljno dobro da to uopće nije potrebno. Ali kod Kiplinga, koji je, ako se ne varam, plus minus njegov suvremenik, i vidite da je priređivač Josip Tabak, što je jedan dokaz o njihovom susretu u cyberspace-u. Tu ima nekakvih zanimljivih stvari kojih kod Swifta nema na taj način, a to je da je tu on nakrcao jednu gomilu neologizama. Dakle, evo možda sam našao to mjesto. Dakle, ovako, uze on stupati i lupati, bubati i cubati. Bacakati se i pračakati, trzati se i vrskati, ne znam što bi to bilo, rikati i šikati, grepsti i tepsti, ajde to još postoji, možda ne u ovom značenju, hodati i bodati, isto tako ne znamo šta je, ali opet sve razumijemo. Dakle, mi taj njegov klingonski razumijemo. E sad možda ja nešto dubinski ne znam, možda ćeš mi ti reći da se u Srijemu tako govori, ali ono koliko je meni poznato, ja mislim da su to sve njegovi neologizmi. Međutim, oni ritmički funkcioniraju, oni značenski funkcioniraju i tu zapravo nema nikakvih problema. I to je nešto čemu su naši urednici danas i naši lektori užasno neskloni. Napiši jedan takav, dobit ćeš tri uskličnika i pisat će dole crveno, a kaj ti je to? Njega to očito nije pitao Tabak, nego je rekao samo daj, ohrabrio ga u tome i stvar hoda, jer to je za djecu, pa na kraju krajeva zašto ne? I sad ta opasnost, nije pogodna za mlađe od 15, da recimo oni ne bi slučajno usvojili koji od tih izraza u svakodnevnu upotrebu, mislim da to ne treba staviti tu na naslovnu stranicu. Tako da bih svakako rekao i da su ti engleski prevodi jedno jako ugodno iznenađenje i naravno da se mogu potpisati pod tvrdnju da nije gledao kod Njemaca. Evo, hvala vam lijepo, to bi bilo. Već sam vam rekao kako stvarno malo znam o Isi, ali evo kolega Andy recimo nije spomenuo gospođicu Elzu Schnitzerovu, a ja sam baš taj tekst svojedobno čitao i moram reći, čak sam pripremao s jednom djevojkom koja se poslije htjela upisati na glumu, jedan monolog iz toga i taj tekst predivno funkcionirao. Dakle, sad je moje poštovanje prema Isi uistinu naraslo, a sad će ga na poseban način lijepo zaokružiti izlaganje meni sada, moram reći, već onako drage prijateljice, iako smo se tek upoznali, Ivane Lončar, hispanistice iz Zadra, koja postavlja pitanje, vrlo važno pitanje, tko je preveo Kihota. I još, ona je malo zbunjena bila, kao kako, što ću ja sad tu, ja sam neofilologinja, kako sam ja rekao, dakle knjižena znanstvenica, a Lea već iskusna prevoditeljica, o Indiju da i ne govorimo. No međutim, u prevodilačkim vodama i to u vrlo hladnim i teškim i naša se kolegica Ivana Lončar okupala jer je prevela jedno poglavlje iz Don Quixota, to sigurno nije šala i zato s posebnim užitkom, s posebnim zanimanjem sada očekujemo ovo što će ona govoriti. Samo da napomenem, ako možda netko bi prigovorio o našem skupu
da se nismo osvrnuli na književni rad Ise Velikanovića, da se nismo osvrnuli na njegovu izdavačku djelatnost, jer je recimo sabrana djela Augusta Šenoe je objavio, pa onda Kumičića, pa Josipa Eugena Tomića, pa Kozarca i tako dalje. To je samo činjenica, dokaz svima nama da se Isom Velikanovićem trebamo baviti temeljito i sa svih tih aspekata i još organizirati mnogo skupova posvećenih njemu, jer nomen est omen, on se zove Velikanović, nije to slučajno, ali on je uistinu književni velikan, možda ne toliko u tom svom vlastitom kreativnom dijelu, ali u prevodilačkom svakako, a sad ćemo to čuti još podrobnije na temelju istraživanja naše drage kolegice Ivane Lončar. Izvolite. Hvala se na ovom lijepom predstavljanju. Srdačan pozdrav svim studionicima. Meni je velika čast biti ovdje u društvu hrvatskih književnih prevodilaca. Hvala Eriki na organizaciji, hvala Dinku što me uvijek nagovori i uvijek pristanem na njegove nagovore. Čestitam mojim kolegama su izlagačima na sjajnim predavanjima i najviše mi je drago da ste rekli da ne znate puno o Isi Velikanoviću, pa ja četvrti put govorim da nisam niti ja znala puno. Nešto sam istražila, nešto sam slično čitala kao i Lea i nadam se da ću opravdati povjerenje koje ste mi ukazali da govorim ovdje. Ja dolazim iz Zadra sa odjela za hispanistiku. Jesam li neofilolog kao što ste me najavili, ne znam, ali znanstvena interesi sežu u područje frazeologije, paremiologije i leksikografije. I godinama se već bavim Kihotom, budući da je Cervantesov tekst poznat po golemom broju poslovica. I tako ću vam ispričati malo kako me Dinko isto nagovorio da prevedem to jedno poglavlje, zašto i kako sam ja 100 godina nakon vidim danas rad Ise Velikanovića kao velikanski i apsolutno nevjerojatan. I također sam postavila pitanje, onda sam vidjela već da su drugi na njega odgovorili. Može li jedan prijevod trajati 100 godina? Ovaj nam Don Kihot pokazuje da je ipak to moguće. Važno je reći za Kihota, znamo da postoji onaj jedan mit da je to najprevođenija knjiga nakon Biblije. Ja ne znam je li to prevodilački mit, ali puno se o tome govori, ali nisam to dokazala. Važno je da se prvi njegovi prijevodi javljaju prije objavljivanja drugog toma. Kihot je objavljen u dva sveska, 1605. i 1615. I prvi prijevod na engleski izlazi znači prije objavljivanja drugog sveska, 1612. Potom na francuski, 1614. To su dakako prijevodi ovih prvoga dijela i potom sljedeći prijevodi. Španjolci su iznimno podnosi na Kihota, to je za njih njihova obra maestra njihove književnosti, no isto tako strašno pažnju posvećuju recepciji Cervantesa u svijetu i prijevodima Kihota, tako da recimo klikom na link, ako bude mi radio, možemo pogledati u Nacionalnoj biblioteci u Španjolskoj, čuvaju se ti integralni prvi prijevodi, ovdje je recimo taj engleski prijevod, iz 1612. Zatim francuski prijevod koji sam ovdje malo boldala jer je on imao najveću ulogu u prijevodima na slavenske jezike. Evo i njega tu. Potom 1620. izlazi talijanski, 1648. njemački, 1657. nizozemski prijevod. U 18. stoljeću dobivamo ruski, poljski, danski i portugalski, a u 19. bugarski, srpski, katalonski, češki, grčki, mađarski i švedski integralni prijevod, te skraćene ili adaptirane prijevode na hrvatski, slovenski, finski i rumunjski jezik. Kada bi vas neko pitao ko je preveo Kihota, ko je taj prvi prevoditelj Kihota, sigurno biste pali na potjeri na tom pitanju. Znači, prvi hrvatski prijevod potpisuje Josip Eugen Tomić, hrvatski književnik,
1879. No, međutim, on objavljuje jednu skraćenu verziju za mladež francuskog izdavača Achet iz 1866. To je prvi prijevod, čuva se u knjižnicama grada Zagreba. Nažalost, nisam uspjela doći do njega. Iako ima zvijezdicu, on je skraćen, ima svoju vrijednost. Važno je isto da recimo Cervantisti, odnosno Međunarodna udruga Cervantista, smatra da je bolji bilo kakav Kihot nego nikakav. I oni strašno propagiraju verzije za djecu, slikovnice, adaptirane, skraćene, ove odabrao određena poglavlja, jer smatra da živimo u vremenu u kojem će teško se čitati integralni Kihot. Otkud sad ja u toj priči, nazvala sam se posljednji hrvatski prijevod sa zvijezdicom. Naime, kontaktirali su me kako hodam po tim paremiološkim skupovima, ti Cervantisti. 2015. Također isto svestrani književnik, sveučilišni profesor, Cervantist, voditelj katedre za Cervantesa u Buenos Airesu, je odlučio objaviti potpuno novo izdanje Kihota na 150 jezika. Kažem, dobro, kako ste to zamislili? On je zamislio da se svako poglavlje knjige bude na različitom jeziku i da to budu jezici na koji do sad Kihot nije prevođen u svijetu, da budu i varijeteti, i dijalekti, da se sve to ravnopravno tretira, no je inzistirao da prijevodi budu novi. I ja sam pitala, pa dobro, mi imamo već naš kanonski veliki prijevod. I taj mi je gospodin odgovorio, ne, Velikanović, Tabank, ne želim to, nego želim novi prijevod. I bilo bi izvrsno da vi to, eto, bavite se posljedicama, ja da prevedem Kihota. Ja sam nazvala profesora Telečana, Milivoja Telečana. On je rekao, vi to možete sigurno. Onda sam nazvala Dinka. Dinko, hoćeš li ti ipak... Ma ti to možeš sigurno, ajde, nije strašno. Tad se još moglo birati koju ćemo mi poglavlje, a ja sam istraživala poglavlja s poslovicama i to jedno malešno, skromno poglavlje od nekoliko stranica. 5 sam odabrala da to bude to moje poglavlje s kojim sam se ja onda krenula u to kupanje, kako kaže Sead. To je bila 2015. godina, od Inka sam dobila savjet da uopće ne gledam prijevode ni Tabaka, ni Velikanovića, ni srpske, ni nikakve, nego da ja to sama iz svoje duše nekako. I ja vam mogu reći da je to jedno bilo meni traumatično iskustvo. 2015. ja sam se pitala, dobro, da vidim sad to Kihote, to kad je to bilo. Znači, to je bilo točno 100 godina nakon što je Velikanović sam preveo toga Kihota. Ta knjiga je izišla 2016. Mi smo to promovirali. Na kraju sam ja to usporedila sa svim verzijama, na svim jezicima koje ja čitam. I ja sam se trudila da to moje bude točno, pogotovo u tom frazeološkom smislu. Nisam htjela kritizirati, niti ću govoriti što je kod jednoga i drugoga krivo ili što je moglo bolje. Smatram da neke stvari se ne trebaju popraviti. Taj Kihot je izišao na Guarani, ciparskom, grčkom, na Tagalo, na kurskom, na Svahili, svako to poglavlje. To je jednako smiješna, impresivna knjiga s ilustracijama. Ono što me inspiriralo za ovo predavanje je ono što sam ja imala na raspolaganju za taj prijevod, tih znači oko 6,5 kartica teksta u kojem je bilo čak 28 paremija. Znači, ja sam otišla na digitalno izdanje Don Kihota, otvorila sam to svoje 43. poglavlje drugoga dijela i osim, znači, zamislite sada bespuća leksikografskih riječnika, o Cervantesu je objavljen, znači, postoji riječnik Cervantesove terminologije, postoji riječnik Cervantesovih poslovica, postoji sve moguće, imate još i ovdje jedno izdanje koje je digitalno, koje ima fus note pored svake riječi koja je problematična, koja vam onda objašnjava što ona znači u suvremenom španjolskom, što je nekoć značila. Znači, govorimo o kapitalnom dijelu svjetske književnosti na koje radi 50 suradnika, što lektora, što stručnjaka za narodnu nošnju, što jezičnih stručnjaka, povjesničara jezika. I ja to prevodim i tako tu klikam i plačem na tim 6 svojih stranica. 100 godina nakon Ise Velikanovića.
Stala sam na prvom integralnom prijevodu. Iso Velikanović, znači 1915. sam objavljuje i prevodi Don Kihota. Sam, kad kažem, ja ne znam što znači to sam, je li on to, kako je on to objavio, o svom trošku, na koji način, ali on nema tada urednika. I to je ova ovdje knjiga koja ovako izgleda, samo pomisao da je neko prevede, poprilično, poprilično zastrašujuća. Taj prijevod se održava kroz nekoliko godina. 1931. izdanje Stjepan Kugli, on sam Iso objavljuje skraćenu verziju. Pretpostavljamo da isto, kako nemamo nekakve podatke o uredniku, da on sam to skraćuje i odlučuje na koja će poglavlja izbaciti. Ta je također ilustrirana. I onda 42. 43. Urednik mu je Franjo Jelašić sa Doreovim ilustracijama objavljuje još jedan Kihot u prijevodu Ise Velikanovića. Te Doreove ilustracije čuvane su iz francuskog prijevoda Kihota, dosta su poznate. Evo, to je taj jedan s Piščevom slikom i 227 ilustracija, a ovo su Doreove ilustracije koje su iz francuskog Kihota. Josip Tabak, 50. godina, na temelju izdanja Don Kihota Francisca Rodrigueza Marina, koje se smatra jednim bogatim i slavnim kritičkim izdanjem, na temelju toga prevodi na Velikanovićem prijevodu, vrši tu redakciju prijevoda i mi dobivamo ono što danas poznajemo kao prijevod Velikanović Tabak i što se smatra kanonskim prijevodom, koji je Tabak tijekom cijele svoje prevodilačke karijere, znači tijekom 50 godina čistio, a njegove bilješke su postale već legendarne. Vratimo se na one moje uvjete. Znači, Tabakovo izdanje također imam online, to po kojemu je Tabak radio. Imam izdanje Instituta Cervantes. Imam Međunarodno udruženje Cervantista, oni se bave, znači, apsolutno dijelom Cervantesa. Ima takozvanih kihotista koji su proučili dijelo, valjda uzduž i poprijeko koliko se to moglo. Imam bespuća leksikografskih izvora, alata, na primjer povijesni rječnik u kojem mogu kliknuti na riječ, vidjeti što je značilo u 17. stoljeću, što je značilo u 18. kad Cervantes parodira iz 15. stoljeća. Znači, imam na raspolaganju sve, plus znanstvene studije o njemu, njegovom jeziku i tumači. Što je imao Iso Velikanović? To je bilo moje veliko pitanje. On prevodi to, ako je to objavljeno 1915. Prevodi prije toga, znači sigurno godinu dana prije. Koje on alate ima? Gdje je on uopće naučio španjolski? Mi znamo da on prevodi sa španjolskog. Odakle on zna španjolski? Znači, on je autor španjolskog hrvatskog rječnika, ali to je poslije, nakon što je preveo Kihota. Služi li se on drugim prijevodima? Nemamo saznanja da je prevodio s francuskog. Znači, on tvrdi sam da je preveo. Smatramo da je moguće da ima srpski prijevod koji je nastao 1895. od pera Đorđa Popovića Daničara, Novosađanina, koji dosta slabo poznaje španjolski, i taj prijevod je vjeran izvornik, koji ima i on nekih svojih čari. On je, recimo, potpuno doslovno preveden, to je taj poznati srpski prijevod. To mu je vjerojatno moralo biti negdje u Srijemu, Vojvodini na raspolaganju, ali činjenica je da on nema ništa. Znači, da on prevodi nišćim. Čitala sam s Mijom Pervan intervju povodom ovog dobivanja nagrade i ona isto tvrdi kako je danas nesumnjivo lakše, googlamo, nekoć se išlo u knjižnicu, rječnici, mogli ste doći u arhiv. Ali on nema rječnik. Rječnik ne postoji. Znači, španjolski je jezik koji nije... To nije njemački, to nije engleski jezik kojim imamo neku dugogodišnju tradiciju prijevodne književnosti i recepcije. Španjolski je stvarno egzotika, a 1915. je još već. Kakav je taj prijevod? Nisam htjela donositi tekst, uspoređivati s Tabakom sa svojim skromnim obolom. Citirat ću Tonka Marojevića koji to najbolje kaže.
Učinio je to Velikanović dobro, živo, sočno, zabavno i podosta točno. Jer premda prijevodi razmjerno brzo zastarijevaju, njegov se u stanovitom smislu održao evo već gotovo čitavo stoljeće. Naime, Velikanovićev prijevod jest opstao i traje do danas, ali se za njegovu svježinu i jasnoću, preciznost i čistoću već više od 50 godina brine drugi veliki prevoditelj, Josip Tabak. Ja sam isto postavila pitanje, zašto Tabak jednostavno nije napisao preveo Josip Tabak u nekom trenutku nakon što je to čistio tijekom 50 godina? Tonko odgovara na to. Odlučujući se na djelomično čuvanje Velikanovićeva uloga u prijevodu, Tabak je učinio gestu koju možemo tumačiti na razne načine. Shvatimo li je kao znak skromnosti, nećemo pogriješiti jer nije daleko od pameti kako je to učinio smatrajući neka rješenja prethodnika nenadmašivima. Shvatimo li to kao znak ponosa, opet nije krivo, jer biti u društvu ravnopravno s Velikanovićem svjedoči već povijesnu perspektivu vrhunskih prevodilačkih dometa i imena. Jednostavno smatramo kako je Tabak s pozivanjem na Velikanovića želio zadržati stanovitu dijakroniju hrvatskoga jezika, kako je naravnost i narativnost srijemskog pisca puščke vokacije htio održati kao podlogu na koju je mogao kalemiti svoje rafinirane istančane doskočice. Radeći na Velikanovićevu predlošku kao na svojevrsnu palimpsestu, mogao je postići veću razvedenost razina. Bistrenjem nejasnih mjesta kojima vrvi izdražavanje bistroga viteza, postigao je Tabak prijeko potrebnu čistoću, a pritom nije izgubio gustinu, tako da prijevod Don Kihota u Velikanović Tabakove verziji nudi čitateljski užitak sličan ispijanju davno nataložena vina, ohlađena i ponuđena u kristalnim čašama. Ovo što je Andy govorio, ima nekog gušta u čitanju tog Kihota. Recimo, neki su, kako sam surađivala s tim prevoditeljima, neke prijevodne književnosti su odlučile osuvremeniti prijevod. Recimo, njemački ima sada dva prijevoda, odnosno tri. Jedan taj prastari, jedan koji je relativno objavljen početkom 20. stoljeća i novi novcati prijevod, koji je, recimo, pisan suvremenim njemačkim jezikom. Neke kulture drže stare, samo arhaične prijevode. Neke adaptiraju, pa imaju više, imaju kao prijevod za djecu, dječji, suvremeni, ovako. Jako je zanimljiva cijela ta percepcija Kihota. Ovaj prijevod je baš jedan onako starinski, fini prijevod koji se čita s guštom. Kako je on prevodio, Lea je puno toga rekla. 1990. održani su na danima Josipa Kozarca skup. I tada Helena Peričić izlaže i govori o tome da je on zapravo birao što će prevoditi, pa da onda kaže da je u njegovom prevoditeljskom opusu dolazi do izražaja i spoznajni karakter prevoditeljske djelatnosti. Prevoditelj naime po odabiru materijala izučava cjelokupno stvaralaštvo autora izvornika, ali i njegov svjetonazor. Uspostavlja odnos prevođenoga dijela s cjelokupnim stvaralaštvom odabrana pisca te utvrđuje značenje dijela pisca kako u kontekstu nacionalne književnosti koje taj pripada, tako i u okviru svjetske književnosti. Pored same kakvoće prijevoda, i to je razlogom što je uloga Ise Velikanovića u njegovu prevoditeljskom vremenu nezamjenjiva. Onda opet Isa Velikanović, ili ja to isto citirala, našla sam i ja da i u hrvatskoj riječi, kad kaže: preveo sam, osim mnogih sitnica, zacijelo 300 potpunih dijela s ruskoga, poljskog, češkog, francuskog, talijanskog, španjolskog, engleskog i njemačkog jezika. Velikom većinom dijela koja ne volim. Aj da je bilo kojom srećom raditi i prevoditi samo ono što je po duši. To je ovako vrlo suvremeni citat. Kad je riječ o prevođenju sa španjolskog, nisam našla na podatke da je osim Kihota nešto preveo. Brlek kaže sigurno neke još sitnice, možda tu i tamo koju priču, one su jako nedostupne, to bi trebalo istražiti pomno književnu baštinu. No isto je pitanje treba li pored Kihota, kao samo je preveo Kihota sa španjolskog. Međutim, Iso Velikanović bavio se i leksikografskim radom. I eto kako baš slučajno hispanističkim. Naime, objavio je, ta nam je knjiga Nepoznata španjolski u 30 lekcija, praktična uputa za početnike 1920. Znači, nakon što je preveo Kihota. 28. objavljuje španjolsko-hrvatski priručni rječnik, on je ovdje, a 29. hrvatsko-španjolski, znači potpuno su slični. Profesorica Bernardina Petrović bavila se ovim hrvatsko-španjolskim, odnosno pokušala je utvrditi odakle mu hrvatski korpus, od čega stvara hrvatski korpus.
jer naši stari rječnici nisu bili takvog malog formata, a iz ovog španjolsko-hrvatskog danas sam ga kupila u antikvarijatu, tako da nisam ga još proučila. U svakom slučaju je impresivno da on i to radi. I osvrće se na ove svoje upute. Lea je spomenula, on često stavi izgovor u zagrad, to imaju u Kihotu, i tako jako nekako brižno ono pazi, kaže pazite kad ovo izgovarate. Ali ono što je za hrvatsku leksikografiju bitno, on je autor zajedno s Nikolom Andrićem, Lea isto spomenula, rječnika Šta je šta, stvarni hrvatski rječnik u slikama. I to je zapravo jedini hrvatski slikovni rječnik koji je jednojezičan. Znači, on je nastao naravno po uzoru na Dudena, možete baciti pogled, ali ne referira se na druge jezike. Imamo Dudenove one kombinacije, ovo je baš jednojezični rječnik. I s terminološkog stajališta je jako zanimljiv, zato što ima terminologiju koja je za ono doba napredna, ne znam, kao kolodvorsko predvorje, magazini za robu, i oni sve to njih dvojica opisuju. Naravno, ima tu, ne znam, arhitektonskih pojmova. Jako jedan impresivan rad za ono doba. Umjesto zaključka, i na kraju ću pročitati još nešto o prevođenju, Iso Velikanović, Don Kihot, hrvatske knjige. Ne znam je li to, na što je mislio Ivan Goran Kovačić, je li to kao pohvalno ili je to pokazuje da je on bio isto utopist na neki način. Radi prije više od 100 godina, mjesto radnje, živi u Zagrebu od 1914. Uvjeti rada su nepoznati, alati kojima raspolaže su nepoznati ili nikakvi, najvjerojatnije nikakvi. Lektora nema, to je sreća. Honorar nema jer sam objavljuje Don Kihota, znači ima još i troškove prijevoda, ipak je preveo više od 300 naslova. Mislim da je to razlog da trebamo biti blagonakloni i da trebamo taj jedan danas nezamisliv rad, znači bez ikakvog alata, bez ijednog rječnika, znajući španjolski kako preko francuskog, da trebamo to vrednovati na odgovarajući način u vremenu na kojem živimo. I na kraju bi pročitala u prijevodu Ise Velikanovića jedan citat Don Kihota o prevođenju. Don Kihot razgovara s jednim prevoditeljem i kaže mu, a kako prevodite vi tu riječ na kastiljski jezik, zapita Don Kihot. Kako bi ju preveo odvrati pisac nego Olja, lonac u zagradi. Sto mu jada, klikne Don Kihot. Vješti ste vi toskanskom u jeziku. Da bog me da prevodim tako odvrati pisac, jer to i jesu riječi s jednakim značenjem. Ja bih se usudio zakleti, reče Don Kihot, da vas, gospodine, svijeti ne zna, jer svijet nije voljan da cijeni sjajne umove i vrijedne radove. Kolike sposobnosti propadaju poradi toga, koliki umovi kunjaju, kolike su se vrline prezrele. Ali za sve to meni se čini da je to prevođenje s jednog jezika na drugi, ako se ne prevodi s jezika koji su kraljevi među jezicima, s grčkoga i latinskoga, ono isto kao da s naličja gledaš flamsku tapetu. Nazireš doduše figure, ali te su figure zamračene koncima. Ne vidiš ih jasno s lica. Prevođenje iz lakih jezika ne dokazuje ni um ni jezičnu vještinu, kao što ih ne dokazuje ni onaj koji prenosi i prepisuje s jednog spisa na drugi. Ne tvrdim ja time da nije vrijedan prevodilački rad, jer čovjek može da se bavi još i lošijim poslom, koji mu još i manje koristi. Izuzetak su dva slavna prevodioca. Prvo doktor Cristobal de Figueroa sa svojim pastor Fidom. Tu Cervantes misli na jednog enciklopedista koji je preveo jednu pastoralnu tragikomediju Batiste Guarinija. A drugo, Don Juan de Juaregi, to je prevoditelj Tasove Aminte na španjolski. Sa svojom Amintom, znači, Don Kihot kaže, izuzetak su jedino njih dvojica, gdje si u blaženoj sumnji koje je prijevod, a koje je original. Ali recite mi, gospodine, štampa li se ova knjiga na vaš trošak ili ste već prodali naknadu kojemu knjižaru? Štampam je na svoj trošak, odgovori pisac. I nadam se da ću zaraditi ovim prvim izdanjem barem 1000 dukata, jer će se odštampati 2000 primjeraka, a to će se po 6 rala odmah razgrabiti. Evo, to je bilo da čujete malo Ise Velikanovića iz pera Ise kako zvuči Don Kihot, i od srca vam hvala na pažnji. Nakon ovog izlaganja
vjerujem da mi nećete zamjeriti ako vam kažem kako sam sretan što sada držim ovaj mikrofon u ruci. Jer u okolnostima u kojima smo sve skupa ovo organizirali, rekla, najprije to trebao biti okrugli stol o ISI u svibnju prošle godine, pa to nije bilo moguće. Evo, onda su dvoje kolega, kolegica Ivana Peruško-Vidnjakijević i kolega Tomislav Brk morali otkazati, a mi smo danas čuli tri tako zanimljiva izlaganja. Dakle, mnogo smo bilježaka sakupili za portret jednog velikog prevodioca. Dakle, uistinu najboljeg i najsavjesnijeg, kako kaže taj citat. Zašto ne bismo tako sad to danas rekli nakon svega ovoga što smo čuli? Na skliskom smo se terenu kretali, međutim nismo se ipak skliznuli. Naše prevodilačko dostojanstvo mislim da bi moralo i trebalo biti još mnogo veće da se, dakle, temeljito pozabavimo ovim rudnikom, dakle, istražiti taj ISIN opus i vidjeti što i kako, pa tamo gdje treba nešto možda malo osuvremeniti, pa to bi uistinu trebalo biti, mi bismo zapravo trebali imati jedan institut, traduktološki institut koji bi se zvao ISO Velikanović, jer evo sad ćemo u ovom svečarskom raspoloženju nastaviti. Ja znam da bismo sad jako rado diskutirali, bilo bi tu mnogo toga zanimljivog što se može reći, ali možda da ipak sve skupa sada ipak ovo privedemo kraju, kako bi se onda svečanost dodjele nagrade bez problema mogla odvijati, a i mi predahnuti. Ja zahvaljujem našim izlagačima, zahvaljujem Ministarstvu kulture i medija koje je omogućilo i podržalo ovaj naš skup, i svojim kolegicama i kolegama iz Društva hrvatskih književnih prevodilaca. I sve skupa vas ponovno pozivam. Budimo svjesni tog našeg prevodilačkog identiteta. Budimo svjesni da se bavimo umjetničkim poslom visoke vrijednosti i da je upravo ISO Velikanović uzdigao taj naš posao, to naše prevodilačko bavljenje na tu umjetničku razinu. I velim vam, mogao bih ja sada tako rado s ovim mikrofonom u ruci, još ko zna što šta govorite, ali bit će prilike da mnogi drugi naši kolegice i kolege u budućnosti nastave da se, dakle, uskoro ponovno organiziraju neki skupovi, ne samo na temu o Ise Velikanovića, nego koje čega što se tiče književnog prevođenja, o čemu s više dostojanstva, s više osjećaja za samovrijednost trebamo govoriti. Još jednom, svima vam hvala na pozornosti i eto da kažem, do neke nove prilike da produbimo se ove misli, vidjet ćemo u kojem ćemo obliku ova izlaganja moći objaviti i možda ona koja nismo čuli, jer postoji interes časopisa Tema, pa moramo vidjeti je li to najbolji okvir i mjesto i u kojem opsegu se to može dogoditi. Hvala vam na pozornosti.